Papa Benedikt XVI. U češkom gradu Brnu održao je misu pred oko 120.000 vjernika. Zajedno sa papom misu je služilo 1000 svećenika. Glavna poruka bogosluženja je nada. Vjera u Boga i vjera u nadu odgurnute su u ovozemaljsku ravan. Čovjek treba da se oslobodi materijalne bijede, ali je važnije da se oslobodi od zla koje pogađa duh, poručio je papa Benedikt XVI. Draga braćo i sestre, molim vas da mi se pridružite u današnjoj proslavi. Drago mi je i čast mi je što sam danas s vama. Pozivam vas da u svojim srcima nađete mjesta za Gospoda i pridružite mi se u ovoj molitvi.